Kaže Arsen Bauk, iskustvo govori da ovi koji govore neće ni s nama ni s njima, najčešće završe s njima. E pa sad, ako vi osnujete stranku, dakle sve hipotetički govorimo nakon osnutka stranke na parlamentarnim izborima sljedeće godine, uđete u Sabor i budete u prilici biti taj jezičac na vagi, postoji li mogućnost da date podršku HDZ-u? Pa gledajte, jako mi je zanimljiva ova konstatacija gospodina Bauka. Inače mi je jako simpatičan i smatram ga pametnim. U Kninu mi kao nezavisna lista smo bili sa SDP-om. U Šibensko-kninskoj županiji, znači dva puta sam ja bio na čelu nekakvih skupina koje su smijenile HDZ u utvrdama HDZ-a i nismo s njima. Nego smo s njima, sa SDP-om nešto ili dalje radimo neke zajedničke političke aktivnosti, ali što će biti, kad će biti, kako će biti, to je toliko nepoznanica u cijeloj toj priči i ono što ja moram reći da sam iznimno polaskan da toliko interesa nešto što još nije ni osnovano, a to znači da ovom društvu uistinu treba tako nešto, je izazvalo da, evo, mi danas sjedimo ovdje kod vas i raspravljamo o tom. Vidio sam da je većina oporbenih čelnika koje su već etablirane neke i od samog početka postojanja naše zemlje i demokracije tu, kontinuirano razgovaraju o tim mogućnostima. Ali gledajte. Dobro, ajmo ovako da zaključimo, pa idemo na drugo pitanje. Ne možete decidirano reći nećemo s HDZ-om ako se dogodi situacija u Saboru da ćete biti jezičci vladi? Ja sam govorio čitavo vrijeme o pojedincima u određenim skupinama koji imaju određene vrline, znanja, sposobnosti itd. Da li su oni sad u HDZ-u ili se nalaze u SDP-u ili negdje drugdje, to je njihova privatna... Moram, gospodine Jeliću, da ne razumijem. Ako taj pojedinac bude nakon sljedećih izbora Andrej Plenković kao premijer, odnosno mogući sastavljač vlade, što ćete mu reći? Evo, taj odgovor tražim. To vam ne mogu u ovom trenutku odgovoriti, jer prije svega, kažem, ta jednadžba ima puno nepoznanica koje u ovom trenutku ne možete riješiti, ali u svakom slučaju želim se vratiti na Knin. Tri vijećnika HDZ-a su podržavala masu gradskih projekata, s druge strane su i predlagale i sad kad idete Kninom, onda vidite da je recimo nekakve tribine školskog igrališta ili boćališta i tako dalje, ili autobusna stanica ili rasvjeta na određenom području grada su došle njihovom inicijativom. To znači da su ljudi razumni i odgovorni.